Dobar vam dan, dobrodošli u još jedan Zoom. Danas mi u goste dolazi gospodin Davor Dretar iz redova Domovinskog pokreta, zastupnik u Hrvatskom saboru, s kojim ću malo razgovarati o dnevno političkim aktualnostima. Stoga ostanite s nama. Dobar vam dan, gospodine Dretar, i dobro mi došli. Hvala vam lijepa na pozivu. Pozdrav svima koji nas gledaju. Dobar dan. Evo za početak najnovije informacije. Održana je presica, odnosno premijer Plenković je održao presicu. BDP nam raste već 12. kvartal za redom. To je s jedne strane. S druge strane, ova stvarna slika, prosvjedi, zahtjevi, pobune. Premijer Plenković tvrdi kako mi svi živimo jako dobro, no to se baš ne pokazuje ovom stvarnom svijetu, ali evo, brojke govore same za sebe, kao što sam rekla. Kaže da smo među najbržima u Europi kad je po pitanju rast BDP-a. Da, ako se ne varam, Malta je brža od nas. Sad veliko je pitanje kakav je sustav gospodarstva Malte, kako oni u stvari funkcioniraju. Prvo, ja ovdje neću braniti Andreja Plenkovića, ali ću braniti njegovo pravo da kao predsjednik vlade jedne države koja ima ovakav rast BDP-a, tvrdi da je on za to zaslužan. To, dakle, jest njegovo pravo. I on ima promišljati politiku, on ima pravo promišljati svoj javni nastup upravo na taj način. Budimo realni i shvatimo da je bilo tko na njegovoj poziciji iz bilo koje političke opcije, stranke, da na toj poziciji, kada bi se dogodio rast BDP-a, naravno da bi rekao, pa za to sam, drage dame i gospodo, zaslužan ja. Tko bi bio drugi? To ja razumijem. Ali sad, ja nisam ekonomski stručnjak, ali ako idemo analizirati taj rast BDP-a, vjerujem da tu nećemo naći baš puno stvari na koje je direktno utjecao Andrej Plenković, odnosno politike koje provodi Vlada Republike Hrvatske pod njegovom komandom. To je otprilike, eto, najkraći odgovor da sad ne širimo bez veze. Dobro, ali on eto naglašava da je razlog tog rasta baš upravo te stabilne politike. Apsolutno. Dakle, on to, kažem još jednom, ima pravo reći. A mi, kao i hrvatska javnost, imaju pravo svi hrvatski građani učiniti nekoliko stvari. Evo, recimo, dragi hrvatski građani, da biste vidjeli koliko su u stvari uspješne politike Andreja Plenkovića, preporučam jedan jednostavni ekonomski eksperiment. Dragi građani Hrvatske, uzmite vašu karticu tekućeg računa, odite do bankomata, stavite karticu, upišite PIN i pritisnite stanje računa. Tu ćete već, dragi moji građani, vidjeti da politike Andreja Plenkovića u Hrvatskoj nisu baš tako uspješne kao što on tvrdi. Da, dobro. Dalo bi se tu što šta saznati od naših sugrađana i to radimo na dnevnoj razini. Nisu baš sretni i zadovoljni, a bore se sa svakodnevnim problemima, preživljavanjem i s pretapanjem i šupljeg u prazno, ja bih rekla. Tu smo gdje jesmo. S druge strane, vlada je donijela evo reformu plaća u državnim i javnim službama. Zanima me evo čisto vaš komentar. Kako ste vi zadovoljni s tim? Naravno da smo zadovoljni zato što će ljudima, što će radnicima porasti plaće. Službenicima, namještenicima u državnoj upravi, u državnim tijelima. Ali ono što je osnovno jasno da je inflacija, uspješna turistička sezona, nevjerojatan rast cijena koji je uslijedio tamo negdje od uvođenja eura pa sve do danas, iznimno dobro napunio Plenkovićevu blagajnu. I sad u toj blagajni ima novaca. Ti novci koji postoje i stoje u Hrvatskoj državnoj blagajni nisu, kao što možemo vidjeti, iskorišteni za otvaranje nekih novih linija koje bi pomogle razvoju hrvatskog gospodarstva, otvaranje, stvaranje novih radnih mjesta ili jednostavno trošenje novca svih nas. To uvijek moramo naglašavati. Mi to iz Domovinskog pokreta volimo naglašavati. To nije novac Andreja Plenkovića, to nije novac ministra Primorca. To je naš novac. To je naš novac, apsolutno. I eto, oni su ga sad stavili u plaće. Imaju ga puno, pa eto, daće ga malo. To je jedan od razloga zbog kojih možemo realno i očekivati izbore u svibnju, jer se negdje tamo početkom travnja, kada već jesu u termini u kojima ljudima na račune sjedaju plaće, će se vidjeti taj učinak. Vidjet će se i rast mirovina, jer će one biti isplaćene i sa zaostacima za ostatak ove godine. Dakle, vidjet će se neko značajno povećanje i tu će onda opet Andrej Plenković, naravno, slavodobitno, pretpostavljamo svi u svibnju, izaći na izbore. Dakle, očekujete izbore u svibnju? Pa, evo, to je za sad opcija koja se nekako nameće kao najnormalnija, najočekivanija. Premda ja osobno smatram da niti Andrej Plenković, kao prvo, ne zna još uvijek kada će biti izbori. Sasvim sigurno ne zna.
odnosno ne može se odlučiti. Ja osobno smatram da će ih napraviti u rujnu, ali živi bili pa vidjeli. Ne mogu komentirati nešto o čemu će odlučiti jedan faraon. Da, ćemo kalkulirati ovo. Dobro. Što se tiče događanja u Saboru, dosta je živo, dosta je zanimljiva komunikacija, to je onako najiskrenije što ću reći. Nešto smo komunicirali prije emisije. Koliko se zapravo bitnih stvari razgovara u Saboru? Dakle, imamo puno većih problema od onih što možemo čuti i mislim čak da je hrvatska javnost dosta umorna od raznih dugotrajnih rasprava koje na kraju ne završe nigdje. Sigurno je tako kad pogledate proteklih, recimo, evo, godinu dana, 2023. i evo ovaj mali komadić 2024. Jedine saborske rasprave koje su stvarno izazvale interes, kako javnosti, tako naravno i svih oni koji su u Saboru sjedili u tim raspravama sudjelovali, ili su bile vrlo upitne zakonske inicijative predlagatelja, odnosno Vlade Republike Hrvatske. To su bili, recimo, Zakon o izbornim jedinicama, to je bio Zakon o pomorskom dobru, to je bilo imenovanje Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Tu se vidjelo da je bilo, možemo slobodno reći, pucnjava iz svih rovova. Ostalo što se u Saboru zbiva jest često bilo iz oporbenih inicijativa. To su često, oporba funkcionira u Hrvatskom saboru u ovom sazivu kroz te razne inicijative za iskazivanje nepovjerenja. Pa smo do sada, ako se ne varam, pokušali to učiniti na jedno 10-15 ministara ili ministrica. Naravno da nije prošlo, ali bar bude neki fajt. I evo ovo zadnje što smo vidjeli, ovaj veliki oporbeni cirkus koji je trajao 14 ili 15 sati. E da malo pričamo o tome. Naime, sutra bi se trebalo razgovarati u Saboru o tome, pa da se nadovežemo i na taj prosvjed, na to ili razilaženje ili oformljivanje oporbe i koliko je zapravo to moguće u ovoj situaciji. Za početak, kao što je jasno rekao naš zastupnik Mlinarić, naš Čipe, u onom uvodnom obrazlaganju, mi u takvom cirkusu ne želimo sudjelovati, budući da i sa lijeve i sa desne strane Hrvatske sabornice u principu stoje dva bloka koji su vodili Hrvatsku proteklih 30 godina. I jedni i drugi su se samo izmjenjivali na vlasti i doveli su Hrvatsku ovdje gdje je Hrvatska trenutno. Mi u tome ne želimo sudjelovati, ne želimo igrati njihovu igru. Mi nismo priležnice niti Peđe Grbina, niti ljubavnici Andreja Plenkovića. Mi u tome ne želimo sudjelovati. Povukli smo se i ostavili smo ih da se još jednom ogole do srži jedni. To zavadi pa vlada ili... To je zavodi pa vladaj, da. Zavodi pa njih, vladaj. Eto, kažem vam, ta dva velika bloka sa naravno cijelom skupinom, sa cijelim rojem tih malih satelita koji obigravaju oko ta velika monolita SDP-a i HDZ-a, u stvari njih treba pustiti da se autaju, da se pokaže koji je u stvari nivo rasprave. I hrvatska javnost je dobro mogla vidjeti u tih 15 sati rasprave da se tamo diže gospodin Grbin i kaže gospodinu Đakiću, čim mi dođemo na vlast, vi ste prvi na redu. Onda se diže Đakić, onda on kaže Grbinu, ne, vi ste prvi na redu. Dakle, neka se oni ogole, neka se pokažu. Pune se protiv te neke centralizacije moći, a na kraju bi radili isto, jel? Mi u tome ne želimo sudjelovati. Stvarno ne želimo. Sutra će se ponovno, ću naglasiti, sutra je u 10 sati ovaj saborski tjedan počinje glasovanje. Dakle, Domovinski pokret će naravno glasati za raspuštanje Sabora i za raspisivanje izbora, jer mi nemamo niti jedan motiv da bi to išli opstruirati. Da, Sabor treba raspustiti, treba raspisati izbore, ali ne želimo podržavati argumentaciju niti jedne niti druge strane. Mi imamo svoje jasno prezentirane ideje i od njih ne odustajemo. Ovoga tjedna će se predstaviti nekakve novine u demografskim smjerovima. Premijer Plenković je najavio, sad ćemo vidjeti što možemo očekivati, što se tiče demografskih novosti i aktivnosti. Što vi očekujete o tome? Taj dokument, pa evo, ja u principu je javno dostupan, nalazi se na saborskim stranicama i mogu ga pogledati svi zainteresirani građani. Dakle, strategija demografskog razvoja Republike Hrvatske jest na mrežnim stranicama Hrvatskog sabora. Može ju svako pogledati. Ja sam ju pogledao. Iznimno obiman, velik je dokument, ima ozbiljan volumen, ne znam, mislim da je 200-tinjak stranica. No, ono, osnovno pitanje možemo očekivati još uvijek, znate, kao i kada je ministrica Vučković predstavila strategiju poljoprivrede, listu lijepih želja.
Ništa se tu u stvari konkretno, na koncu konca strategija jest jedan dokument koji definira ideje i definira neki put, ali u njemu ne piše točno kako to Andrej Plenković misli. Dobro, kad uzimamo obzir općenito te strategije koje se pišu do evo, 2030 i neke, tako nešto, da. To je dosta onako, kako bi sama rekla, možda nekakav white paper koji će se prilagođavati i morat će se na koncu prilagođavati vremenima, jer to je nešto što je dugoročno, a mi nekako imamo osjećaj nismo baš dobri u ovim dugoročnim stvarima. Nismo dobri u dugoročnom planiranju, a kamoli u provedbi. Evo da se poigramo sad na tren vi i ja, kao da recimo da smo mi autori te demografske strategije, što bi točno prvo išli gledati? Naravno, išli bi tražiti odgovor na pitanje zašto Hrvatska dugi niz godina zaredom doživljava pad nataliteta, sve nas je manje, sve smo starija nacija. Kratko i jasno, onak po domaći bi rekli, zake ima sve manje i manje novorođene djece. To je vrlo jednostavno. Jasno. To je, ja mislim, i glavno pitanje. Nisam siguran da ćemo moći riješiti problem manjka stanovništva time što ćemo uvesti 2 ili 3 miliona stranih radnika. To ne vjerujem da je dugoročno rješenje, čak što više ugroza. Dakle, zašto ljudi imaju sve manje i manje djece? To je najvažnije pitanje. I onda je naravno iza toga pitanje na koje moramo odgovoriti. Možemo li mi tu uopće nešto napraviti? Kako jednostavno stvoriti uvjete da mlade obitelji... Kako odgojiti tu djecu? Da nemaju jedno djete, da imaju 2 djeteta ili ono što je poželjno, 3 pa i više. Tu mi možemo koristiti razne demografske alate. Dakle, možemo im dati dobru plaću, možemo im osigurati kvalitetne uvjete za život. Možemo toj djeci osigurati pristup vrtićima, školama, kvalitetno, besplatno obrazovanje, opremu. Možemo i država dati neke donacije. Sve to još uvijek ne jamči u stvari. Treba malo više od toga. Pozitivan rezultat, da, tako je. Treba na tome raditi, nije to samo dovoljno danas. Isto kao što nije dovoljno danas ponuditi posao uz najosnovnije beneficije. Morate se izdvojiti s nečim da bi privukli određenog posloprimca. Ali dobro, vidit ćemo, na nama je svima da radimo na tome. Koliko će to imati učinka dugoročno, vidjet ćemo. Opet... Civilizacija se mijenja, znate, nije to samo... Opet kažem, nisam došao ovdje braniti Andreja Plenkovića, ali postoje neke stvari koje su jednostavno produkt povijesnog tijeka, nekog kruga u kojem se cijela civilizacija vrte i čini mi se da smo trenutno ne samo u Hrvatskoj, nego u svim zemljama Europske unije, pa i šire, u problemu pada nataliteta. Ma imamo samo, ne samo s time, već imamo problem odljeva mozgova, mladi nam odlaze, pad gospodarstva, odnosno kupovne moći. Sve su to razlozi zbog kojih se danas mlade obitelji, nažalost, odlučuju za pronalazak sreće negdje drugdje. Ne može niko, ko bi mogao zamjeriti jednom mladom bračnom paru koji ima svoju glavu, misli svojom glavom, obrazovali su se, stekli su neka znanja, da pođu u neku drugu zemlju i da to tamo prodaju za 3 ili 5 puta više novaca. To je jednostavno. Kako ćete se vi usmjeriti na ovu temu, evo konkretno u ovoj predizbornoj godini? Koji su to te neke tajne? Neću reći tajne, ali neke poruke koje doista će mladi i poslušati? Pa jedna od najtežih poruka koju sam čuo, jučer sam razgovarao sa novinarom televizije N1 i onda me on pitao o vojnom roku u Hrvatskoj. Ja sam prije nekoliko dana popričao o tome sa svojom kćerkom. Ona ima 22 godine i ona je znači vršnjakinja tih mladih ljudi za koje se mi sada nadamo da će na neki način steći sposobnost eventualno, ne do Bože da treba, ali braniti Hrvatsku. Znate vi što je meni moja kćer rekla? Ja pričam, kaže ona, meni s mojim prijateljima, s mojim dečkima koji su znači tu 20, 22, 25 godina. Znate vi što je najzabrinjavajuće? Oni su njoj rekli, a ona je meni prenijela, mi ovakvu Hrvatsku ne želimo uopće braniti. To je taj problem. To je problem koji je ujedno i strašno teško pitanje i demografije, i vojne, sigurnosti i bilo kojeg daljnjeg napretka i razvoja ove zemlje. Ova zemlja jednostavno trenutno nije dobro posložena. I to je možda i glavni razlog. Mislim da to možemo povezati i ne samo to, već i mnoge druge pozicije. Ali ako uzimamo obzir zainteresiranost mladih. Evo, možda ću povezati to s ovim povećanjem plaća jer se tu želi privući ljude u državnu službu, bolji uvjeti i slično. Međutim, ono što je ključna poruka, ja bih rekla, kakav sustav vi preuzimate. Jednoga dana, naravno, neki novi klinci dolaze koji će preuzimati određeni sustav, koji imaju znanja, imaju volju, imaju obrazovanje, ali
zastanu u trenutku odluke, ok, želim li ja uopće preuzeti taj sustav, pobrinuti se da on se poboljša, raste ili jednostavno dići ruke? To je zapravo poruka i vaše kćeri, jel? To je poruka moje kćeri i desetaka tisuća mladih, što ljudi, što mladih obitelji koji su otišli uglavnom, naravno, u zapadne zemlje, tražeći bolju plaću, bolji život. Između ostalog, nije nimalo za zanemariti normalno društvo u kojem mogu živjeti. Ovo društvo je totalno iskvareno lošim, katastrofalno lošim politikama, prvenstveno u proteklih 7-8 godina, pa mi smo pogubili gotovo sve vrijednosti. Čak i ako gledamo vladavinu HDZ-a u proteklih 8 godina kao jedne stranke desnog centra ili centar pa malo desno, i oni su dozvolili da se hrpa toga uništi. Dakle, a tek da ne govorimo o politikama ljevice koja se potpuno pogubila ne samo u Hrvatskoj nego i cijeloj Europi. Dakle, hoćemo li onda mi jednog dana ići na ukidanje svih, kako ih oni nazivaju, društvenih konstrukata? Dakle, hoćemo li ugasiti državu, državne granice, hoćemo li ugasiti zemlju, valutu, hoćemo li ugasiti identitet, rodni ili bilo kakav drugi, pa ako ćemo stvarno onda ići jednog dana prema tome, onda je stvarno pitanje gdje je kraj, odnosno gdje je završetak takvih filozofija. U jednom kaosu. Gdje je granica koju ćemo prihvatiti? Ja to ne razumijem. Ako netko stvarno želi ukinuti sve što vas čini pojedincem, osobom, državljanom, građanom, kako ćemo onda uopće živjeti? Iz čega ćemo crpiti identitet? Spomenuli ste vojni rok, pa ću vas i ja upitati, velika je sad to rasprava u medijima, općenito evo, i među mladima, i kao što vi dobivate određene poruke, tako i mi. Sigurno. Smatrate li vi da je to dobra odluka sad u ovom trenutku i što zapravo možemo očekivati? Već se naviru nekakve potencijalne ideje kako bi to trajalo 3 mjeseca, po desetak mjesta u Hrvatskoj, neke naknade se spominju, koliko će tu zapravo mladi to doživjeti, hoće li opet biti problem priziva savjesti, jer realno već smo imali takvu situaciju, i što možemo očekivati? Mi možemo realno očekivati HDZ-ovu, prvenstveno Plenkovićevu priču o vojnom roku do izborne nedjelje. Jer on se... Ali to se neće dogoditi. Zajedno neće dogoditi. Zajedno sa još nekoliko političkih odluka u proteklih mjesec dana, jasno se vidi da Andrej Plenković želi baciti udicu u takozvano desno političko tkivo i vidjeti gdje tu može nešto upecati. Jedna od tih priča jest i uvođenje obveznog vojnog roka. Bio on u trajanju od mjesec dana, 3 mjeseca ili 6 mjeseci. Ja vam jamčim da od toga nakon izbora neće biti ništa. Svi moramo biti svjesni da je obvezni vojni rok izuzetno skupa stvar. Dakle, treba ko prvo pripremiti neke prostore. Gdje ćete staviti te mlade ljude? Pa morate do sad imamo problem s infrastrukturom. Tako je, morate im dati jesti barem 3 puta na dan. To su mladi ljudi. Ali evo, navodno se već ima nekakav novac. Nesumnjivo je da novca ima, ali ja vam stvarno, evo, gotovo sa sigurnošću mogu reći da će priča o obveznom vojnom roku trajati do izbora. Bez obzira na rastuće, kako se to ono sad moderno kaže, ugroze koje stvarno jesu i postoje i u našoj neposrednoj blizini i po cijelom svijetu. Ali ta priča će biti jako teško provediva. Jer sami ste rekli, tu će biti puno prigovora savjesti, mladi ljudi će jednostavno reći ono što je meni prenijela moja kćer. Ja ovakvu Hrvatsku ne želim braniti. Da, to je dosta zabrinjavajuće u jednu ruku, ali vidjet ćemo kako će se to prihvatiti. Naravno. I puno toga što je, zapravo i možemo očekivati u ovoj godini, ne samo što po pitanju obveznog vojnog roka, bit će tu svega i svačega. Htjela bih malo da razgovaramo o stanju u poljoprivredi. Evo, svjedoci smo masovnih prosvjeda u Briselu, Madridu, prosvjednici su se digli na noge. Nezadovoljni su niskim cijenama i poljoprivrednih proizvoda i da ne idemo u detalje. S hrvatske strane, evo, ministrica poljoprivrede govori da Hrvatska nastoji, naglasak na nastoji, pomoći svojim poljoprivrednicima kroz neke dodatne potpore iz proračuna. Kako vi to komentirate? Pa sad neću više apsolutno nikoga braniti, naročito nekada pričamo o poljoprivrednom sektoru, o ministarstvu poljoprivrede i poštovanoj gospođi ministrici Vučković, za koju odgovorno tvrdim da laže o mnogo stvari i da je već odavno, da ima imalo građanske odgovornosti, o političkoj da ne govorim, trebala podnijeti ostavku na mjesto ministrice poljoprivrede. Kad kažete laže, što to konkretno? Otvoreno laže. Evo, ja vam kao čovjek koji se sa nekoliko svojih kolega koji su profesionalci u sustavu obrane od elementarnih nepogoda, prvenstveno tuče, bavim povratkom takvog sustava, jer je dokazano da može pomoći.
Sustavno ona to zanemaruje, ministrica. Sustavno zanemaruje taj sustav. Nešto se počelo događati, to nije dovoljno. To je samo prva stvar. Druga stvar, zašto poljoprivrednici u EU prosvjeduju? Smeta i zelena agenda EU. Mi ovdje u Hrvatskoj još uopće nismo svjesni što nam dolazi, što se valja iza tog brda. Mi ovdje imamo rasturenu poljoprivredu zato što Hrvatskoj vladi nije u interesu da ju učini onakvom kako treba biti. Mi kada govorimo jedan od pojmova koji koriste ovako suverenističke domovinske stranke, kakav je domovinski pokret, jest ona čuvena samodostatnost. Samodostatnost u proizvodnji hrane nije nešto što smo mi izmislili. O samodostatnosti u proizvodnji hrane su još pisali mudri ljudi za vrijeme ratova u Grčkoj. Tukidid je pisao o tome da se država prvo treba pobrinuti da vojsci i narodu osigura dovoljno hrane, pa tek onda možemo razmisliti hoćemo li se mlatiti mačevima. Jel? Dakle, to nismo mi izmislili. Mi trenutno nismo samodostatni u poljoprivrednoj proizvodnji. Već samo zbog toga ministrica mora napustiti svoj položaj. Kada smo ju, recimo, pitali u strategiji poljoprivrede od 2030. godine, kako ju uopće nije sram napisati da je u planu do 2030. da Hrvatska ima 8% površina u sustavu navodnjavanja. Dakle, pa to je nešto što bi čovjek, kada to ne bi bila toliko ozbiljna situacija, stvarno mogao percipirati kao izvanrednu šalu. Do 2030. postojećom tehnologijom raznih građevinskih strojeva i svim mogućim čudima koje imamo tehnologije na raspolaganju, mi ćemo za 6 godina imati 8%. Uvijek pitam poštovanu ministricu, postala je, znate, davno, davno jedna od najstarijih civilizacija tamo na ušću, na spoju Eufrata i Tigrisa, zvali su se Mezopotamci. Oni su vam, znate, postojali prije otprilike 5000 godina. Od građevinske tehnologije imali su kamene sjekire. I oni su navodnjavali 100% svojih poljoprivrednih površina. A nama ministrica tvrdi da ćemo do 2030 imati 8%. Dakle, već samo to je dovoljno da kažemo ajde ministrice, hvala lijepo, uzmite svoju torbicu i odite negdje na kavicu, nek neko drugi uzme taj posao. Možemo li mi očekivati opet poljoprivrednike na cestama? Pa naravno da da, čim se zelena agenda EU prelije i na ove prostore. Za sada naši poljoprivrednici ju još ne osjećaju. Moramo podsjetiti prvenstveno o čemu se radi. Iza jedne ideje koja se zove održivost u poljoprivrednoj proizvodnji, iza ideje čiste poljoprivredne proizvodnje, u stvari se krije velika opasnost da će se na nekim područjima poljoprivredna proizvodnja zaustavljati privremeno ili trajno. Ljudi to za sada još uvijek malo percipiraju. Kod nas to jednostavno onako nije došlo, nije zaživjelo među našim ljudima. Ali eto, moramo shvatiti jednu stvar. Ako Hrvatska neće moći zaštititi svojeg poljoprivrednika, neće niko drugi. Sigurno ga neće neko iz Brisela zaštititi. Pa za očekivati je da ih mi zaštitimo. To je prva stepenica. Apsolutno. Ali dobro, nekako povjerenje čini mi se ne samo u poljoprivredi manjka kada je riječ o pobrinite se o nama. Nekako su ljudi više skloni, pustite nas da radimo sami pa ćemo se mi najbolje pobrinuti. Tu se razlikuju politike, znate. Tu je ta naša domovinska politika koja tvrdi ono upravo što recimo i ministrica kaže. Država ne smije intervenirati u poljoprivrednu proizvodnju jer se time narušavaju pravila ravnopravnosti tržišnog natjecanja. Ja joj kažem, poštovana gospođo ministrice, sve je to sjajno što ste vi rekli. Ali mi moramo zaštiti svojeg poljoprivrednika. Ne možemo dozvoliti da naš poljoprivrednik propadne zato što ćete vi jeftine kruške uvesti iz Španjolske ili sa Malte. Dakle, ako ste to dozvolili, poštovana gospođo, vi radite suprotno interesima hrvatskog naroda. Točka, ende, kraj. Iza toga nema rasprave. Vrlo jednostavno. Da, puno je to suočavanja, teških suočavanja, da, borba. Da. Da vas pitam, puno je komentara o cijeloj ovoj zavrzlami ili aferi geodezija, kako su mediji nazvali, da to malo prokomentiramo. Nekako, Ured evropskog tužitelja tvrdi jedno, Plenković tvrdi drugo. Ko je upravo? Kome vjerujete? Pa evo, ja ću vas prvo pitati, je li Ured Europskog javnog tužitelja pokucao na vaša vrata? Nije, je li tako? Je li Ured Europskog javnog tužitelja pokucao na vrata moga susjeda Ivana koji ima pekaru? Nije. Dakle, ako je Ured Europskog javnog tužitelja negdje, oni jako dobro znaju zašto je to tako. Iz perspektive izbora koji su negdje pred nama,
jedan od argumenata zašto mislim da će možda biti izbori u rujnu je da je ovo trenutno poprilično vruć krumpir u rukama Andreja Plenkovića. Situacija sa tim i geodetskim fakultetom i ministricom kulture i cijelo to navodno ogromno muljanje sa što europskim, što hrvatskim novcem. Ja ne vidim tu niti jednu razliku. Mislim, vama je potpuno svejedno ako vam ja ukradem novac iz lijevog ili desnog džepa. Načelno je to potpuno isto. Dakle, Plenković je sad u malom problemu. Plenković ide okolo i gasi požar, ali požar je sve veći, a njegova ova šalica s vodom se smanjuje. I nije lagano, sasvim sigurno, u ovom trenutku biti Andrej Plenković, jer ga pritišću s punim pravom iz Europskog ureda javnog tužitelja. On to sve, naravno, želi kanalizirati na hrvatsko sudstvo, gdje, naravno, stoji jedan lijepi, veliki suncobran koji se zove Ivan Turudić, u čiju sjenu se očigledno sve to namjerava nekako onako zgurati, zatrpati pa čekati neko... Znači, vi očekujete... Dobro, onda da. Pretpostavljam da očekujete da kada on stupi na dužnost, da će to biti jedna samovolja u najgorim omjerima, ili? Ja sam potpuno siguran da će način na koji će gospodin Turudić raditi svoj posao najbolje govoriti o njemu i o načinu kako i zašto delegiran na to mjesto, odnosno izabran. Možemo li pretpostaviti da će on u tom trenutku na bilo koji drugi način, osim pogodovanja, funkcionirati kao glavni državni odvjetnik? Teško. Teško. Postavljen je politički, politički je izabran, pa zašto ne bi politički i nastavio svoje djelovanje? Mi ne vidimo nikakvog načina da gospodin Turudić odjednom, kao u seriji onoj, kako se zove, onaj Gabriel, razvuče ona velika bijela krila i postane anđeo pravde. Ali imamo sad tu ured europskog tužitelja i sve ovo što se dešava i ono što zapravo i ne znamo da se dešava dok ne dođe trenutak da saznamo, kako to može naštetiti Hrvatskoj? Mislite na nekom međunarodnom planu? Pa sasvim sigurno da može. Budite sigurni. Ima utjecaj na sve, i na gospodarstvo, i na... Pa gledajte, kada govorimo o, znate i sami, o tom nekakvom međunarodnom statusu Hrvatske, možemo razmatrati zašto nema dovoljan broj stranih investicija u Hrvatsku. Pa sasvim sigurno netko ko želi uložiti svoj novac u Hrvatsku, pretpostavimo da to nisu mali novci. Tu sigurno neće doći nekakav strani lanac pa će otvoriti na glavnom kolodvoru prodaju žniranaca. To sasvim sigurno neće se dogoditi. Dakle, ako neko dolazi, uložit će ozbiljan novac. Mi smo u proteklih nekoliko godina izgubili nekoliko sjajnih poslovnih prilika. Nikako da dovučemo taj dio ozbiljne autoindustrije u Hrvatsku. Nemamo, naravno, dovoljno. Čini mi se ni resursa trenutno za to, a ponajmanje političkih. Sigurni budite da netko izvana promatra situaciju u Hrvatskoj i razmišlja... Nikome nije u cilju industrije. Tako je. Zašto bi ja tamo odnio svoj novac? Dobro, to je već stara priča od rata, ja bih rekla. Za kraj bih vas htjela pitati, obzirom da smo se dotakli tog vojnog roka, dosta je zanimljiva i bitna informacija da Švedska će ući u NATO. Evo, zadnja prepreka je pređena. Orban je, eto, rekao može, gledajte, ipak može. Koliko to mijenja na stvari kada pričamo o nekoj sigurnosnoj situaciji? Jer realno Rusija je nekako napadom na Ukrajinu željela smanjiti tu mogućnost, a sad je jedna Švedska gdje je dobio dugačku granicu. Velik dio NATO-a je sad dobio, a to ba zapravo nije ni želio. Rusija će u jednom trenutku, prije ili kasnije, morati otresti sa sebe svoju imperialističku prošlost. Ona to trenutno nije. Jedan od njenih najistaknutijih predstavnika trenutno jest Vladimir Putin. To je sasvim sigurno. Iz nekakvog povijesnog konteksta, kada gledamo bivše Rusko carstvo, pa nakon toga i SSSR, pa onda naravno i onaj ZND ili kako se to već sve skupa zvalo, Rusija jest u jednom trenutku, naročito nakon pada Berlinskog zida, nakon završetka Hladnog rata, gotovo pa nestala sa geopolitičke karte. Ali u njoj su još uvijek jako snažne silnice koje tjeraju Rusiju da se imperialistički širi i da zauzme taj veliki takozvani kopneni otok, kako ga geopolitičari definiraju. Hoće li oni to prestati sami od sebe? Hoće li se oni izliječiti od vlastitog imperializma? Teško je pomisliti ili vjerovati. Jednako kao što se niti radikalni krugovi u Srbiji nikada neće riješiti ideje Velike Srbije. Toga isto tako moramo biti svjesni. Mi danas vidimo, evo danas sam malo prelistao portale, pa sam primijetio da se već spominje i u Slovačkoj, ako se ne varam i u Francuskoj, neka pomalo ideja koja se stavlja u javni prostor da će trebati poslati europske trupe na teritoriju Ukrajine.
A to stvara i otvara neke druge velike probleme. Ali to se neće moći dogoditi ako mi pustimo da Putin i dalje radi što želi. Ukrajini e sad, ako ćemo pustiti ili nećemo, jako puno ovisi i sam ukrajinski predsjednik je dosta najavio. Dosta toga će ovisiti o izborima u Americi i odabiru novog ili starog predsjednika. Koliko se situacija može drastično promijeniti? To je zapravo sada veliki question mark, ja bih rekla, ukoliko Trump pobjedi, mijenja cijelu sigurnosnu sliku. Sigurno. Jer je vrlo jasno i zabrinjavajuće izjavio što bi on napravio kada je po pitanju potpora i NATO-a drugim članicama i na koji način bi se bavio ovim... Izjavu gospodina Trumpa, barem ja tako mislim, prvenstveno treba gledati kroz izbornu leću. I on ulazi u izbore i njemu odgovara takva pojačana retorika. Jer on zna da njegovi birači, konzervativni birači u Americi već odavno... Dobro, on realno je tako i funkcionirao i kada je bio izabran. Dakle, ukoliko nećete raditi to, dobit ćete ovo. I to je sad u ovom trenutku dosta... Dosta problematično, no naravno... Ako poznajemo način na koji funkcionira NATO, tu se ne plaćaju nikakve članarine. Znači, kada Putin, prostite, molim vas, kada Trump kaže ako europske članice NATO-a ne plate, mi nećemo sudjelovati u vojnim akcijama ili u krajnjoj onoj nekakvoj instanci, mi ćemo se povući iz NATO-a. Kao prvo, nema nikakvog plaćanja. Ne postoji NATO, nema žiro račun na koji se plaća članarina. To nije knjižnica. Dakle, izdvajanje ali u NATO... Ali moramo ispunjavati određene uvjete. To je sad... To su ti postoci... Rekli smo isto, ali samo malo drugačije. To su ti postoci BDP-a koji se trebaju ulagati u razvoj vojnog sektora u svakoj državi. I vidimo da negdje jesu, negdje su i malo veći. Ako se ne varam, Poljska ima veći postotak, gotovo 4,5%, još neke zemlje. Uglavnom, ove zemlje druge nemaju toliko, pa niti Hrvatska, jer je to velik novac i skupo je, naravno. Jel, onda se to kao ne isplati. Ali isplatit će se sve više i više. Svi postaju svjesni da se u vojnu opremu, na naoružanje, vojnu tehnologiju treba investirati. To će rasti. Donald Trump, to što je izjavio, je čista predizborna priča. Premda on kao predsjednik, pa sjetimo se samo jedne zanimljive priče kad je okupio najveće američke industrijalce u sklopu onog njegovog Make America Great Again projekta i onda im je rekao, gospodo, ja uvodim 10% carinu na sve kineske proizvode. Koji će ući u Sjedinjene Američke Države. Onda su ovi graknuli. Zašto su graknuli? Zato što su njihove tvornice tamo. I tamo rade Kinezi za, improvizirat ću, $2 dnevno, za razliku od američkog radnika kojih treba platiti $96 dnevno. I onda im je Donald Trump, nakon što su oni graktali, pa su se smirili, rekao, imam jedan genijalan plan, genijalno rješenje. Onda su oni rekli, koje? Pa vratite tvornice natrag u Ameriku. Moram priznati da je to jedan vrlo odgovoran državnički potez. Ali vidite, nije mu uspjelo. Maknuli su. Što se tiče ovih drugih članica, naravno, Hrvatska vrlo jasno i glasno poručuje, podržava Ukrajinu i dalje će to činiti. Podržava li Hrvatska dovoljno Ukrajinu u ovom smislu? U kontekstu mogućnosti, naravno, moramo uzeti. Ja ću uvijek i svaki puta kada je Ukrajina u pitanju skrenuti pažnju još jednom. Oprostite, na glasovanje članova Domovinskog pokreta kada je u Saboru trebalo dvotrećinskom većinom odobriti obuku ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj, Domovinski pokret je bio protiv. I nismo se sramili stisnuti protiv. Baš sam to htjela reći. Pola sabornice je zbrisalo van. Mi smo ostali unutra i jasno se definirali i branili svoj stav. Smatrali smo u tome trenutku da to nije politički dobra odluka. Smatrali smo da Hrvatska kroz sustave pomoći, bila ona u naoružanju, u vojnoj opremi ili u direktnoj financijskoj pomoći, može puno više učiniti za Ukrajinu nego evo izlagati se kroz angažman stranih vojnika na našem teritoriju. I uvijek ću to ponavljati da to ljudima bude jasno. Mi nismo protiv Ukrajine, mi nismo protiv Zelenskog. Mi smo naravno za Ukrajinu u svojim zakonom utvrđenim granicama i smatramo da kao država trebamo pomagati, ali da kao država imamo pravo odabrati način na koji ćemo to raditi. U svakom slučaju, svako ima pravo iznijeti svoje mišljenje i braniti svoj stav. To je to. Evo, došli smo do kraja. Hvala vam najljepša što ste mi došli. Vidjet ćemo se svakako ponovo i pratit ćemo naravno Sabor i sve ono što se dešava. Hvala na dolasku. Ja sam tamo, ne možete me fulat. Velika glava u drugom redu. Hvala lijepa, pozdrav svima.
Hvala vama, poštovani gledatelji. Došli smo do kraja Zooma. Sutra se ponovno vidimo u 13 sati i 20 minuta. Do tada vam želim ugodan nastavak dana i budite dobro i čuvajte se. We'll be right back.